Sarajevo će biti sa islama voljenog, šta će biti sa islama voljenog. Još jedan put grad pogleda bijeli, godišnja Azra Gutić iz Gornjih Rajinaca slovi za jedan od najvećih talenata kada je u pitanju područje naše kantona, ali sigurno i Bosne i Hercegovine. Odlična je učenica u osnovnoj školi Gornji Rajinci, a član je mnogih sekcija, te lider u mnogim projektima koje je njena škola radila. Bavi se muzikom, pjeva sevdalinke, ali preferira i drugu muziku. Svojim glasom privukla je pažnju mnogih istaknutih muzičara. Pa ovako, ljubav prema muzici se u stvari rodila negdje oko 7. godine, kad sam počela to pjevati, u stvari u kući sam počela pjevati s porodicom, a onda sam imala prvi javni nastup, ja mislim, kad sam imala 10 godina. Sa 10 godina uzela je mikrofon i stala ispred 100 posjetilaca, a nakon 3 minuta uslijedile su mnoge pohvale i čestitanja. Pa sjećam se da je bio u Jelovom brdu, ne bio, pošto sam ja član kulturničkog društva, imala, tu sam prestala se kao član muzičke sekcije. Bilo je tu i pozitivne treme, ali u stvari bilo je puno, puno lijepo i uživala sam. Pa sjećam se kao da jučer bilo. Njenim nastupom iznenađeni su bili i članovi njenog kulturno-umjetničkog društva, koji nisu bili ni svjesni koji talenat imaju u svojim redovima. Pa pohvalili su me, s obzirom da sam imala tremu i da nisam bila upućena kako u stvari disati dok pjevaš. Gubila sam stalno dah, vjerojatno treme, sušlo mi se grlo, ali s obzirom da to je bio prvi put, bilo je odlično. Pitali smo Azru i otkud uključivanje u rad kulturno-umjetničkog društva. Kulturno-umjetničko društvo sam došla sasvim slučajno, bila sam, član sam kulturno-umjetničkog društva Biser Tošći, bilo je Tošći ko ljeto, ja mislim. I upoznala sam tu neke prijateljice, tako smo tu šetale i one su mi rekle zašto ne bi došla, i u stvari sad sam evo već 8 godina član kulturničkog društva. Pored svih obaveza koje ima u školi, nevezano za nastavu, i pored kulturno-umjetničkog društva i pjevanja, Azra ipak ima vremena i za prijatelje i za druženje. Za nju kažu da je druželjubljiva i da uvijek tu kada treba nekome pomoći, bilo da je riječ o domaćoj zadaći, pomoći u drugom pogledu i slično. Iako veoma mlada, iza sebe moglo bi se reći ima iskustva kada je u pitanju humanitarni rad, jer je u više navrata bila organizator humanitarnih akcija koje su za cilj imale pomoć onima kojima je pomoć potrebna. No, pred našim kamerama ipak je priznala da je na početku djelovanja u kulturno-umjetničkom društvu bilo teško, bar kada je u pitanju učenje koraka. Pa bilo je teško, mislila sam da se neću moći uklopiti među djecu, a u stvari bilo je više nego dobro. Jednostavno, zavoljela sam to raditi, jedva čekam novu koreografiju, novi korak, novu probu. Čim dođe subota, nedjelja, to je odličan početak vikenda. Kada smo je pitali u koje sekcije je sve uključena, kroz smijeh je stigao i odgovor. Pa većinom sve đački klub, World Vision, projekat Ostani postani lider, dramska sekcija, recitatorska sekcija, neke dodatne i tako.
Što se tiče van nastavnih aktivnosti, Astra daje svoj doprinos u brojnim, međutim ja bih istakla da je predsjednica vijeća učenika i da baš to što ona jeste svojom ličnošću prenosi i na samo vijeće. Organiziraju same aktivnosti razne koje preferiraju učenici sami, završavaju sami, koordiniraju sastancima sve, znači apsolutno uz Azrinu pomoć završavaju na onakav način kako bi trebalo. Također Azra je liderica ispred đačkog kluba. Đački klub pogotovo u posljednje dvije godine je veliki doprinos ostvario u školi. Doprinio da život učenika u školi bude onakav kakav oni žele, da se bavi aktivnostima koje oni preferiraju i organizuju aktivnosti koje oni voli. Prvenstveno mislim na mikrofon je vaš događaj i škola traži glumca, glumicu. Znači to su dvije aktivnosti koje su zauzele značajno mjesto i pažnju kod učenika, a koje su upravo lideri organizovali. Kada su u pitanju funkcije koje trenutno obnaša u svojoj školi, Azra nam govori da kroz sekcije pokušava pomoći svojim vršnjacima da se i oni uključe u van nastavne aktivnosti kako bi svima bilo bolje. Pa trudim se koliko mogu, s obzirom sam predsjednik vijeća učenika, trudim se koliko mogu da, i pedagogica mi je uvijek na raspolaganju kad mi nešto nije jasno, kako trebam da prenesem stvari, znanja svoje na druge učenike. Mislim da imam potpunu podršku svojih vršnjaka. Pa mi smo vršnjački edukator naše škole i uvijek smo bile složne u tim radionicama i uvijek nam je bilo drago da vodimo neke radionice sa malom dječicom, jer mislim mi smo još djeca, ali najviše nam je bilo, srca su nam uvijek ispunjena nekako kad radimo sa mlađima od nas. Pa tako da sa njom uvijek zajedno vodim sekcije te radionice i uvijek smo složne i nema nikako nekih prepreka. Azra je također i međuvršnjački edukator sa organizacijom World Vision i djeluje omladinski odbor u školi. Ona je jedna od članica i osim što radi edukacije koje su uglavnom iz programa prevencije međuvršnjačkog nasilja u našoj školi, radi i u drugim školama na području naše općine. Azra u svojim aktivnostima ima i veliku podršku kako menadžmenta škole, tako i od nastavnika koji joj predaju. Pa razred, s obzirom da sam uključena u više van nastavnih aktivnosti kao hor, škola pjevanja Lilite Skeređić, kulturno-etičko društvo i van nastavne aktivnosti kao i u školi priredbe, nastavnici su mi uvijek na raspolaganju, uvijek me vrlo rado puste, vjerovatno i što sam dobar učenik pa imaju i razlog da me puste jer nadoknadim sve lekcije. A pedagogica, ona mi je uvijek na raspolaganju, ako nastavnici me ne puste, uvijek ona tu pripomogne. Azra je izuzetno odgovorna. Izuzetno. Neke aktivnosti koje inicira vijeće, uslijed naših nekakvih obaveza i poslova, možda mi smetnimo suma, ali Azra je tu da podsjeti i da ta aktivnost do kraja se obavi, upravo je Azra zaslužna. Što se tiče njene komunikacije sa drugim učenicima, znači ona koordinira neke aktivnosti, ne radi sama, ali to radi vrlo uspješno. O Azri samo riječi hvale ima i njena prijateljica Irma Gutić, koja je učenica 9. razreda osnovne škole Rajinci Gornji. Pa Azra je odličan prijatelj. Njoj mogu sve reći ako imam neki problem ili nešto što me najviše brine ili njoj se jedino mogu obratiti. Irma je često i njen kritičar kada je u pitanju pjevanje i kada je u pitanju nastup, kaže uvijek joj sugeriše na ono što treba da promijeni. Pa ima neki situacija ovako kada joj kažem iskreno svoje mišljenje, da li mi se sviđa njen nastup ili ne, ali u suštini mi se svi nastupi njeni uvijek su mi se sviđali jer ona je poseban talent. Pored prirodnog talenta, Azra svoj glas nadopunjuje i privatnim časovima kod profesorice Lele Teskeređić. Pa ja sam 2013. godine u ime svoje škole se prijavila na majski festival u Tuzli u BKC-u. Pjevala sam pjesmu Oro. Ušla sam u uži krug od 150 učesnika, ja sam bila među 20, to je za mene veliki uspjeh, s obzirom da sam bila tek počela svoju muzičku karijeru.
Profesorica Lila je bila u žiriju, tako da sam uzela njen broj telefona, kasnije sam je kontaktirala i evo već 2 godine uzastopno radim sa profesoricom. Azra nam je pohvalila i sam rad sa profesoricom, ističući da je riječ o pravom profesionalcu i osobi koja je uvijek spremna da pomogne. Profesorica, profesoricom je zaista odlično radit. Daje mi maksimalno, dala mi je da vjerujem u sebe, naučila me da imam svoje samopouzdanje u svakom dijelu pjevanja, svakom dijelu muzike. Naučila sam pravilno disati, tehnike, vokali, sve. I puno je hvala na tome. Nijedna školska priredba proteklih godina nije prošla bez Azrine pjesme, a učenici, njeni drugari, ali i nastavnici su uvijek tražili još, tako da je znala pjevati i više nego što je predviđeno. Jedan od naslova koji je opisao Azrin nastup sa posljednjeg koncerta je da je Azra zablistala. E ona je upravo takva. Ona blista u svim zadacima koji joj se povjere i u svim aktivnostima u kojima učestvuje. Pa ja najviše u stvari pjevam sevdalinke. Sevdah je nešto što baš volim. Tako sam i počela pjevati. Prva pjesma koju sam zapjevala bila je sevdalinke, karamfile, cvijeće moje. A poslije toga i pop muzika, sevdah i tako. Većinom slušam Jelenu Tomašević, u stvari to jest pop pjevače. Hanka Paldum, Hanka mi je jedan od idola, Jelena Tomašević, Marija Šerifović i tako. Pa, meni bolje zvuči kada pjeva zabavnu muziku. Mislim, zvuči mi, najbolja mi je i u ostalim stilovima muzike, ali najviše mi se dopada kada pjeva zabavnu muziku. To mi je nekako, jer volim taj stil, i volim i rock i zabavna, ali sve što je dobro za njen glas, sviđam se. Mnogi njeni nastupi završili su na društvenim mrežama, gdje joj svakodnevno stižu na stotine komentara, no uvijek se nađe i onih koji na sve gledaju negativno. Pa bude mi izuzetno drago zbog toga kad neko pohvali, baš osjećam se lijepo i osjećam da imam nečiju podršku. A što se tiče negativnih komentara, ne osvrćem se baš na to, svako ima svoje mišljenje, ja nemam pravo na to da komentarišem. Iako do kraja osnovnog školovanja ima još 1 godinu, ipak uveliko je počela razmišljati o tome šta upisati, gdje nastaviti svoje školovanje. U njenoj glavi je sada mnogo opcija. Pa ja sam razmišljala da upišem medicinsku školu u Tuzli, a možda paralelno da i budem učenik muzičke škole u Tuzli. Tako da, jer muzika, medicinska škola danas je vrlo jaka škola u Bosni i Hercegovini, a ja s obzirom da jako volim pjevat, želim možda i naučiti neki instrument svirati. A ono što bi voljela da nauči svirati je gitara. Kaže da joj je to najdraži instrument, no tu su i klavir i mnogi drugi muzički instrumenti, tako da će odluku donijeti tek nekada kasnije. Kroz smijeh kaže da će kada završi medicinsku školu svoje pacijente liječiti pjesmom i muzikom. Iako ima podršku roditelja u svim svojim potezima, nekada i nisu svi za pjesmu. Većinom nekad im i dosadi jer stalno po kući pjevam, a nekad i oni mi pomognu često i pri odabiru pjesama za koncerte, za festivale, za nastup uopšte. Svoju sreću kada je u pitanju festivalsko takmičenje, Azra je okušala i u rodnoj Kalesiji, gdje je nastupala na festivalu sevdalinke, a njen glas imali su priliku da upoznaju i mnogi van granica Bosne i Hercegovine. Ne
Bila sam nekad, ne znam, možda 2011. godine, djeca pjevaju Sevdalinke u Kalesi, nisam ni tu za neki uspjeh dobila, ali većinom sam nastupam sa horom, imali smo Van granica u Sandžaku, Tutin, zatim sam pjevala i u Luksemburgu sa kulturničkim društvom i uglavnom gdje su god moji nastupi sa folklorom i horom, ja pjevam kao član muzičke sekcije. Kada su u pitanju pjesme, i tu ima one najdraže? Ja zapjevala Šećer Đula možda od Hanke Paldum ili Srdo moja Sevdalinka. Što se tiče pop muzike, Melanholija i Nedan na tebe Jelena Tomaševiću. U narednom periodu nije isključena ni mogućnost da našu Kalesiljku vidimo i na nekom od regionalnih takmičenja koja su sada aktuelna i popularna. Pa sve je moguće, možda se prijavim, ne znam da li baš na Zvijezda možeš biti ti, možda na Pinkove zvijezde, s obzirom zbog mojih godina, možda i na Pinkove zvijezde, ali sve je moguće. Svakako Azra slovi za jedan od najvećih talenata i mi joj želimo mnogo sreće. Bistrim okom svemu nare izgrli, pucali su pre prsa kjafiri, rujni sabah sarajevski zamiri, rujni sabah sarajevski zamiri. Noć je prošla, propali su zlotvori, pocrkali manji nek se rodili, svako pita gdje je mezar Mustafin, nad Sarajevom šehid bdije učeni, nad Sarajevom šehid bdije.